U novoj emisiji Basket mušketira pogledajte, hrvatski trener spašava turskog velikana. Hoće li pariška priča imati sretan završetak? Gost emisije Tvrtko Puljić. Poštovani gledatelji Sport kluba, dobrodošli u novo izdanje emisije Basket mušketiri. Za nama je dosta sadržajan i bogat tjedan. U Euroligi imali smo čak dva kola, još samo su tri ostala do početka doigravanja. Velika se borba vodi za drugo mjesto, Real je osigurao prvo, a također velika je utrka i za mjesto u play-inu. Također imamo i dosta zanimljivih stvari u regionalnoj košarci s ulaskom Dubaja u ABA ligu. Dotaknut ćemo se naravno i naših najjačih klubova Zadra, Cibone i Splita, kao i Eurokupa koji ulazi u polufinale, a tu je naravno i ACB liga. Sve te teme proći ćemo s našim uvaženim gostom koji je, ako se ne varam, treći put danas ove sezone s nama, Tvrtko Puljić, novinar i kroničar košarke u Sportskim novostima. Tvrtko, dobrodošli. Dobar dan. Saša Živko, moj kolega, također je tu s nama. Pozdrav. Tvrtko, evo, iako rekli smo imamo puno toga oko Eurolige, dva kola su iza nas i zaista je vrlo uzbudljivo, ipak ćemo početi s ovim temama malo bliskima nama, barem geografski, dakle hrvatska košarka i regionalna, konkretno Split, Zadar, Cibona. Vidjeli smo sada prije nekoliko dana Cibona koja je u već mjesecima u polu raspadnutom stanju, igrači odlaze svako malo, financije da i ne govorimo, ali pobjede Split u ABA ligi u gostima i vjerojatno mu zalupe vrata play-offa. Istovremeno Zadar koji je pobjedio CD-Vitu Olimpiju i preskočio ju na četvrtom mjestu, izgubio Čačku kod Borca, tako da će vjerojatno on s pete pozicije, možda i šeste, ući u play-off. Evo za početak malo o tom, o našim klubovima u regiji. Pa Split je zapravo imao sve u svojim rukama, trebao je dobiti Cibonu u toj utakmici i po svemu sudeći to bi bila 12. pobjeda s kojom bi bila, s obzirom na ono što čeka u sljedeća dva kola, direktne konkurente za play-off i studentski centar i Gokeju. Mislim da bi Split tu sa tom 12. pobjedom prilično komotno mogao računati na ulazak u doigravanje. A s druge strane, ovako im ostaje utakmica protiv Mege u gostima koja nije lagana, ali to će biti očito utakmica sezone. Ovu protiv Cibone nisu uspjeli iskoristiti. Što se tiče Zadra, Zadar očito teško igra protiv Borca. Borac ga je dobio i u prvom dijelu prvenstva u Zadru. Posebno teško igra Luka Božić protiv Brca koji ja sam si ono kad sam gledao sad ovu drugu utakmicu u Čačku, čak sam zamislio da nekakvi hrvatski klubovi kad bi tražili nekakvog igrača, ukoliko Luka Božić ostane u Zadru, koji bi mogao mečirati Luku Božića, taj Brc je, nije skup, a očito ovaj dečko igra jako teško protiv njega. Tako da je Borac tu uspio dobiti utakmicu. Zadar ima sad laganu utakmicu doma, međutim Olimpija ima dvije lagane utakmice. Lakše, ima Krku u gostima gdje je veliki favorit, a onda i favorit s obzirom da Cibona igra sa sve manjim rosterom. Nakon ove utakmice u Splitu otišao Jako Mustapić, tako da su od ovih igrača koji ne mogu igrati hrvatsko prvenstvo tamo još Bošnjak i Proleta, s tim da nije sigurno da će ni njih dva dočekati zadnje kolo jer ti dečki ne mogu igrati hrvatsko prvenstvo, a s obzirom da ne mogu igrati hrvatsko prvenstvo, logično je da negdje nađu angažman u nekim ligama. Da nema smisla da im sezona završi prerano. Tako je, da mogu još igrati dva mjeseca i nešto zaraditi na kraju. Da, a otišli su još i ranije i Vuković i Buljan, dakle osipa se momčad i usprkos tome svemu, evo momčad Dina Repeše na gripama pobjedi, nadmudri na neki način usporavanjem igre, jer drugačije bi vjerojatno imali manju šansu. Oni su vrlo inteligentni, oni znaju igrati i u tom nekakvom užem rosteru su napravili neku kemiju između sebe, tako da čim im ti daš malo šanse, oni će tu šansu iskoristiti. Tako igraju cijele sezone i već su se navikli na to. Osjećaju se prilično komotno u toj situaciji. S druge strane, Cibona je tu u prilici, sad su, naravno, roster je takav kakav je, međutim, Cibona ima dvije utakmice do kraja doma. Oba dvije su, znači, prvo je Gokeja, a onda iza toga je CD-Vita Olimpija. U nekom ludilu, kad bi Cibona dobila te dvije utakmice, a Split i Gokeja ne bi dobili ni jednu do kraja, Cibona ima i sa Splitom i sa Gokejom 2-0, tako da bi u toj kombinaciji Cibona mogla biti osma i ući u play-off, što bi bila potpuna senzacija. Kako njihovu sezonu gledate s obzirom na sve probleme i ima li uopće pomaka i nekih naznaka da bi moglo biti bolje, ne nužno do kraja sezone jer već je ona praktički završena, nego za dalje, za idućih godinu, 2, 5, 10, kakva je?
budućnosti? To je potpuna nepoznanica. Ono što bilo tko, sad ja tu uopće ne ulazim u navijače Cibone kojima je naravno stalo da taj klub izgleda bolje nego što je. Međutim, mislim da i cijela sportska Hrvatska, s obzirom na značaj i veličinu tog kluba koji je ono, proslavio glas ove zemlje unazad 30 godina, 40, ovo što se događa s Cibonom je doista neprihvatljivo. I ako to bude i tako i sljedeće godine, mislim da to nema smisla. Tu se nešto mora napraviti. Oni kreću sad u tu pretvorbu, navodno im kompletiraju dokumentaciju, treba im još jedan ili dva dokumenta da mogu službeno krenuti u pretvorbu. Ta bi pretvorba trebala trajati najviše 60 dana. Nakon toga bi se trebao pojaviti neki vlasnik. Hoće li svi ti dugovi biti sanirani s tom pretvorbom? Da li će ostati tu još nekakve rupe? To u ovom trenutku nitko ne zna, osim što postoji nekakva intencija od ljudi koji su u klubu, koji čuvaju interes tih investitora, ovoga, da bi ti investitori trebali još ubrizgati nekakav novac temeljem te preoblikovanja kluba. Hoće li taj novac biti dovoljan za pokrpati ovo što su dugovi i napraviti budžet nekakav koji je normalan za sljedeću sezonu, to tek trebamo vidjeti. Rokovi nisu idealni, Cibona je sportski klub, Cibona ovisi o rezultatima, Cibona sebi, kažem, ne može dozvoliti još jednu ovakvu sezonu praktički ničega. Mislim da je to svima dosta, svima preko glave. Jednostavno se očekuje da se negdje krene to raščišćavati u nekakvom normalnijem smjeru ići, jer ovo po meni, ponavljam, nema smisla. A to je nedopustiva sezona i tu su, da se razumijemo, igrači i stožer najmanje. To se na njih niti 1% ne odnosi, nego na one koji su svih prethodnih godina doveli klub do te mogućnosti, do ove situacije. I aktualna struktura kluba. Aktualno je upravo da riješi te situacije čim se ona obavezala da će voditi taj klub, s njim je preuzela i odgovornost. Da bude momčadi konkurentni, ne da se događaju ovakve stvari. I da riješi situaciju koja je da to financijski konačno počne izgledati kako bi trebalo izgledati, da se tu ne kasne s plaćama, da se tu ne odlaze igrači tijekom sezone, da se može napraviti nešto što je u današnje vrijeme normalan sportski klub. Cibona to već, nažalost, nije 15. godina. Da, možemo se vratiti i na Zadar koji je u nešto malo boljoj situaciji, ako nije ni tamo baš da cvjetaju ruže u financijskom smislu, ali ipak momčadski i košarkaški gledano za sada najbolje izgledaju i u ABA ligi i u domaćem prvenstvu, gdje su također ispred Cibone i Splita. Ali evo sada se pojavila priča, baš smo komentirali kolega Saša i ja, Luka Božić opet s Valencijom, nekakva priča, euroligaški interes, koliko je to uopće realno i je li Luka Ma nije Božić sporno da će Luka Božić imati ponude. On je imao i lani ponude za otić. Samo ovisi to o njemu, da li će on te ponude ove godine realizirati ovo ljeto ili neće. Definitivno njegove igre nisu ostale nezapažene. On je na sjajnim brojkama u ABA ligi. On je na kraju prvi igrač koji u povijesti Hrvatskog kupa, u finalu Hrvatskog kupa imao triple double. Tako da on će biti na tržištu i on može, ja sam pročitao tu vijest oko Valencije, tu se spominje nekakvih 1 milijun eura za 3 godine, koliko sam ja vidio, ako je ta informacija točna. Ja čak mislim da on može i nekakve i bolje svote dobiti s obzirom na ovo što igra, jer igrači koji igraju manje ili koji nisu toliko dominantni znaju u Euroligi zakačiti neki bolji ugovor. Naravno, tu ostaje to pitanje kako će se Luka Božić naći u toj nekoj novoj sredini, ali ja sam uzbuđen vidjeti ga negdje drugdje i zapravo da konačno maknemo tu priču, jer on je dovoljno dobar igrač da on može igrati, ja mislim, u bilo kojem sistemu. Ali sada je već prošlo i podosta godina, on više nije toliko mlad, 96. godište, ali evo za obojicu pitanje je koliki je njegov onda plafon, jer još ga nismo vidjeli izvan tog Jusupovog balona, recimo to tako, gdje je dosta zaštićen na neki način u smislu da ima apsolutno sve ovlasti, a to ni u jednoj drugoj momčadi ne može imati na ovakav način kao što je Zadar. Koliki je njegov plafon i je li sad to ovaj moment da kaže ok, moram od Jusupa da pokažem svima i sebi drugima da mogu na nekoj višoj razini i pod drugim trenerom i u drugom sustavu? Pa meni je to mogao već i lani napraviti. Mislim, ova godina ništa nije promijenila u odnosu onom što je on napravio lani. On je lani bio MVP ABA lige, ove godine će opet biti MVP lige. Tu je napravio još malo korak više jer je popravio nekakve igračke stvari. Šut mu je prilično bolji nego što je bio lani. Znači, ajde, napravio nekakav upgrade igrački. Međutim, on je lani mogao definitivno
otići. Ja mislim da je on dovoljno iskusan i dovoljno mlad, perfektnog ovoga fizičke stanja, kondicije, tako da on može igrati još vrhunski sigurno 4-5 sezona bez daljnjega. Tako da, a s tim što je dobio nešto godina, dobio na iskustvu i bit će mu lakša prilagodba gdje dođe. Saša? Ovo što je Tvrtko rekao da je lani trebao otići, ta MVP sezona ga je doista lansirala u orbitu. Cijelo vrijeme imam nekako dojam što se Luke Božića tiče da je on u svojoj zoni komfora i da se nekako boji ili strahuje napustiti tu zonu u Zadru. Tu se dokazao, tu ima status, tu je apsolutni alfa i omega u klubu. Trener mu daje najveće moguće ovlasti, nerijetko igra i po 40 minuta. Sad, njegov talent, brojke koje je pokazivao u ABA ligi i utakmicama protiv Crvene zvezde, protiv Partizana, dakle protiv Euroligaša, sugeriraju da on svakako ima i znanje i talent da igra na većoj razini, da igra na euroligaškoj razini. Valencija, ako ćemo birati klubove gdje bi mogao nastaviti karijeru, gdje bi se možda mogao probiti, gdje bi dobio šansu, Valencija nije uopće loš izbor za njega. Valencija dosta ponekad i luta sa svojim pojačanjima, znaju dovoditi igrače usred sezoni jer nisu zadovoljni sa, primjeri, sa Amerikancima koji im dolaze. Primjer je i ovaj Justin Anderson kojeg su doveli iz Breogana, jer se tamo dokazao u kratkom vremenu kod Veljka Mršića. Sad, ako je istinita informacija da je ponuda trogodišnji ugovor, to je ozbiljna ponuda za europsku priliku. To je velika rijetkost u Europi, pogotovo za igrača kao što je Božić koji se nije dokazao na europskoj razini. Još pogotovo govorimo i o ACB ligi, ne samo u Euroligi. To je igranje na dva fronta. To je stvarno jake utakmice. Da, svaki tjedan, tu nema odmora, tu nema puhanja na hladno. Dakle, konstantno moraš biti na visokoj razini, moraš se održavati. Ono što me muči, mislim da to i dosta pratitelja košarke u Hrvatskoj muči, je da ga još nismo vidjeli u nekakvom izdanju u hrvatskoj reprezentaciji. Dakle, to je bio jedan poligon gdje smo ga mogli vidjeti, gdje su ga mogli vidjeti i ti euroligaši, pa bi možda dobili bolji dojam o njegovim mogućnostima protiv jačih kluba, recimo sad je protiv jačih ekipa. Sad je bila prilika protiv Francuske primjerice na kvalifikacijama za Eurobasket, ali nažalost zbog situacije koja je poznata nije mogao igrati. Da, dakle što se toga tiče, moje mišljenje je da on može igrati na toj razini, ali nekako sam skeptičan koliko bi mu trebalo vremena da se prilagodi na tako jedan iznenadan skok u kvaliteti natjecanja. I da sve ovo što je sigurno da zamijeni nečim što je nesigurno i nepoznato, a ok, financijski jest izdašnije, ali... Tu će pomoć taj trogodišnji ugovor. Da. On očito je čovjek kojemu je teško mijenjati sredine, veže se za ljude, veže se za ovoga destinacije, tako da taj trogodišnji ugovor može nešto značiti u odluci, ako je to stvarno točno. I da pokažu njemu samim time da mu toliko vjeruju da ima 3 godine ugovora. Tvrtko, ABA liga doživljava i doživit će promjene ulaskom Dubaija, koji je prihvaćen kao novi klub u sljedećoj sezoni. To je priča za koje između ostalih stoji i mlađi brat Novaka Đokovića, Đorđe Đoković. Kako je vaše mišljenje o tome, je li to dobra ili loša stvar za ABA ligu i kako će se ta nova situacija odraziti na hrvatske klubove, ili možda to nama nije toliko važno, naši klubovi nažalost nisu toliko, izuzev Zadra ove sezone, bili značajni u zadnjih nekoliko godina na toj regionalnoj sceni. Košarka sa ulaskom Dubaija, generalno ne samo ABA liga, nego i Euroliga, što je konačni cilj tog projekta Dubaji, da završi, očito sad neće sljedeće godine, nego za 2 godine tek u toj Euroligi, je znači kao sport ušla u jedan presedan. Presedan je taj da novac koji dolazi iz tog dijela svijeta nogomet je iskoristio na malo drugačiji način. Znači, ljudi koji su htjeli investirati su investirali u klubove koji su veliki klubovi u Europi. Imamo tu primjer Paris Saint-Germaina, imamo primjer Manchester City-a. Znači, i te su se investicije, ali su ostale u domicilnim klubovima. Ovdje u košarka je napravila iskorak jer dolazi sa svojim klubom doista u taj dio svijeta. Znači, tamo će se već igrati odnosno ABA liga sljedeće sezone. Nisam siguran za Eurokupu koji će ući u Dubaji. Mislim da će on morati svoje utakmice igrati u Beogradu domaće,
Međutim, u ABA ligi će dolaziti u Dubaji. Generalno, vjerojatno i u Euroligi za par sezona kad bude tamo će se dolaziti igrati u Dubaji. Kako će to izgledati, koliko tamo ima uopće nekakve košarkaške javnosti, to tek treba vidjeti. Novac će sigurno biti tu. Po meni je ABA liga dobila premalo novaca s obzirom na ono što se spekulira što bi trebala dobiti Euroliga. Euroligaši, pojavila se ta informacija španjolskih medija da će 65 milijuna eura dati, znači, taj klub svakom nositelju A licence u Euroligi, što znači 5 milijuna po klubu. A ovdje je cijeli posao zatvoren u nekakvih 7,5 milijuna eura za tri sezone, koliko bi ABA liga. Znači, kad gledamo te brojke, ABA liga je bila uvjet da oni uopće dođu do Eurolige. Znači, jer je, pogotovo španjolski klubovi su tražili nekakvu ligu u kojoj mora Dubai igrati ukoliko hoće kandidirati za ulazak u Euroligu, jer nisu željeli dozvoliti da taj klub postoji bez samo za, s jednom utakmicom tjedno i može se spremati samo za Euroligu. I tu je kao ABA liga ispala kao jedina moguća, jer Dubai nije mogao igrati nekakva nacionalna prvenstva, a i VTB liga je trenutačno pod sankcijama, tako da ni tamo nije mogla igrati, nije mogao igrati, tako da je tu ostala samo ABA liga. Da li se mogao tu ispregovarati bolji financijski okvir? Nekako mi se čini da da. E sad, klubovi misle da će dobiti s tim nekako novo tržište, nove financijske sponzore, nekakav će novac koji je u razini, u najboljem slučaju, do 150 tisuća eura po svakom od klubova u ABA ligi, doći odmah. Međutim, to je novac za jednog ozbiljnog igrača. To nije novac koji će spasiti, ne znam, Cibonu ili Zadar od njegovih problema. S druge strane, kažem, sportski, što to može donijeti, tek treba vidjeti. Mi trebamo znati da je, znači, ABA liga izglasala ulazak Dubaija bez da taj klub formalno postoji. Znači, postoji na papiru samo projekt. Ne postoji momčad, postoji dvorana u kojoj bi se trebalo igrati, ne postoji sve što je vezano s momčad, to se tek će se slagati u sljedećem vremenu. I druga stvar, ono što ja sam se malo našalio, pa sam pitao da li je itko vidio Šejka jednog, osim što je vidio brata od Novaka Đokovića Đorđa i Dejana Kamenjaševića, sina od nekadašnjeg reportera Radio Televizije Sarajevo, Mirka Kamenjaševića, koji vode taj projekt. Možda je netko vidio, ali za sad mi ne znamo tu informaciju. Da, ne znaju se ni koji će igrači biti, tko će biti trener, ali naši će klubovi barem dobiti jedan izlet godišnje u Dubaji, što opet nije loše. Znamo da su Cibona i Zadar glasali za, Split nije, zato što nije dio vlasničke strukture. Ali, dobro, spomenuli smo novac, igrački, ona se liga širi, širila bi se na 16. To je navodno načelno dogovoreno. Liga bi se širila na 16, s tim da bi se napravio nacionalni ključ po kojem više nije blokada na 5 klubova iz jedne zemlje, nego bi se dozvolilo 6. Vrlo je vjerojatno da će jedan klub iz Srbije ući ovoga, jer su tamo na prva tri mjesta Sparta, Vojvodina i Zlatibor, tako da su najveći favoriti, netko će od njih, znači, postati član ABA lige sljedeće sezone. Onaj koji je predzadnji u ligi, po svemu sudeći, to će biti Mornar. Taj se spasio, taj više neće morati ići u kvalifikacije, ali će zato u kvalifikacije ići posljednji, Krka, po svemu sudeći Krka, s time da će tu biti jako važno, jer u četvrtfinalu igraju između sebe MZT i Široki. Znači, taj klub koji dobije to četvrtfinale ABA 2 lige, vjerojatno će biti taj klub koji će kasnije igrati sa, vjerojatno, Krkom za posljednje mjesto, to 16. u ABA ligi, jer po nacionalnom ključu će jedan Srbin ući u ligu. Znači, drugi ne može, bez obzira igrao on finale ili ne igrao, ući. Tako da će tu biti prostora ili za MZT ili za Širok. Saša, tvoje viđenje Dubaija i cijele te priče, evo, inače, oni se žele i Final Four Euroleague od sljedeće godine, dakle 25. Iako se i Beograd najavio da bi oni voljeli nakon dvije uspješne organizacije opet biti domaćini. Saša, tvoje mišljenje? Pa, što se tiče Final Foura, Abu Dhabi bi zapravo ušao u tu priču. Oni su navodno odvojen projekt od Dubaija kao košarkaškog kluba. Da, ista država. Da, ista država, ali drugačije bi to izgledalo. 75 milijuna eura na 3 godine, dakle 3 Final Foura. Mislim, svaka čast, u Beogradu smo bila je savršena organizacija, ali svaka čast, kažem, i Beogradu i eventualno, ne znam, Madridu, bilo kome u Europi, nitko neće moći upotpuniti tu ponudu kakvu je Abu Dhabi stavio na stol. Puno tih nepoznanica. Sada za Dubaj će biti dobro što će igrati ABA ligu, što je sasvim solidno regionalno natjecanje za njihovu razinu onoga što oni zapravo žele postići. Kako će ta momčad izgledati, taj ulazak Đorđa Đokovića u projekt,
odmah je jasno zašto će oni svoje utakmice igrati u Beogradu, tako da tu ne treba čuditi. S druge strane, Đorđe Đoković poznato je vodi dosta već poslovnih projekata Novaka i to su uspješni projekti, prema tome dečko zna što radi, nije ušao u taj projekt bez nekakvih ambicija i onako bez veze sa strane. A sada, nejasno mi je to, taj ulazak u sustav ABA lige kao i ULEB-a, ako se ništa ne zna o tome, dakle o tome projektu. Samo znamo, kao što je Tvrtko rekao, da je to projekt na papiru koji postoji. Mi smo sada kraj ožujka, već su trebale biti poznate nekakve konture. Tko je generalni menadžer, tko je predsjednik kluba, kako će se klub zvati, Dubai Red Dragons, nije bitno, Dubai Sands, idemo u nekakvu krajnost. Dakle, apsolutno se ništa ne zna. Ono što sam ja čuo, jedna špekulacija, da bi se Željko Bradović mogao uključiti u tu opciju. Teško, kroz, ne sad odmah, nego kroz neki period 2-3 godine, oni bi kao trebao biti vođa toga. Mi iskreno ne vjerujem u to, ali da. To je zapravo sada smjer u kojem će to sve ići. Dobit ćemo ogroman broj špekulacija, ogroman broj glasina. Spominjao se Svetislav Pešić i on se dosta često povezuje s tom klubom. Međutim, da je dogovoreno s ABA ligom da taj klub igra i ABA ligu u domaćim utakmicama u Beogradu, ja bih bio sklon vjerovati da je to moguće. Međutim, ovako sumnjam s obzirom na godine od Pešića da će to biti izvedivo, da je on cijelo vrijeme na putu. Malo mi ta priča oko njega sad pada u vodu, iako je činjenica da je on jako povezan s tim ljudima. Znači, a i Nikola Vujčić je bio... Bio je, da, te se kombinacije više ne spominju. Sad da tu može postojati nešto, ja to ne znam. Ali ono što je možda zbog tih putovanja u Dubaji. Gledamo klubove poput Cibone, koji jedva da isplaćuju bilo kakvu plaću svojim igračima, ljudima u klubu, kako će oni financirati taj put u Dubaj. Prema tome, nekakva ideja koja bi možda... To je u kompletu, to je upak... To je plaćeno. To sam baš htio reći. Dakle, to je taj dio koji je onda... Da, i službenim osobama, sucima. To je onda druga priča. Dakle, to sam baš htio spomenuti jer nisam čuo za to. 2,5 miliona eura bi oni... Znači, oni bi financirali putovanje. 1,7 miliona eura bi išlo na ligu. Liga bi to trebala raspodijeliti po klubovima. Jedno 700-800 tisuća eura bi bilo potrošeno za putovanje službenih osoba. A samo zašto ABA Liga klubovi da putuju u Dubaj umjesto da se u Eurocup klubovi putuju u Dubaj? To mi nema nikakvog smisla. Logičnije bi bilo da... Ni tu još ništa ne znamo. Da, ABA ligaško izdanje da bude domaćin u Beogradu, a Eurocup da bude domaćin u Dubaju. Da. Ipak je to drugačija razina. Što se tiče Eurocupa, bit će vrlo zanimljivo. Sad tu zapravo postoje nekakve oko Eurolige kako će izgledati sljedeće godine. Očito i dalje nema ruskih klubova. I tu sad postoji, znači, nekakav... Načelno se može vidjeti konture. Sad će tu naravno biti borba, jer će to biti dva kluba iz ABA lige, znači Zvezda i Partizan, ili će tu dobiti trajniju pozivnicu Valencija koja ima nekakvu novu infrastrukturu, Virtus koji je utjecajan klub i ima iza sebe jako dobre financije. To tek treba vidjeti. Međutim, oko Eurokupa za sljedeću sezonu apsolutno se ništa ne zna. Čak se ne zna ni koji bi klubovi iz ABA lige trebali ići u Eurocup, jer koliko ja znam, prije nekoliko godina su potpisali neke višegodišnje ugovore s Eurocupom CD Vita Olimpija, Partizan i Budućnost. Jel ti ugovori još uvijek funkcioniraju? Jel ako funkcioniraju, onda Zadar može biti četvrti na kraju, on se nekako nada da će igrati Eurocup, ali neće igrati, igrat će CD Vita Olimpija. Ili će se otvoriti još mjesto za jedan klub. To su sve stvari o kojima se trenutačno ništa ne zna, niti je odluka donijeta. Tako da tu treba očito živimo u vrijeme koje je vrlo nestabilno i u koje niko nema hrabrosti reći to će biti tako i tako od sljedeće godine, nego treba vidjeti kako će se to raspraviti od sljedećih dva mjeseca u vrlave. Ali isto treba reći što se Eurokupa tiče, bit će sada Siena spajanja sa FIBA Champions League. To će se dogoditi. U sljedeći godinu dvije, teško vjerovati, da. Možda je znagovita informacija da će Beograd ugostiti finale FIBA Champions League-a. To je završni turnir za ovu sezonu, iako srpski klubovi naravno nastupaju u Euroligi. Prema tome, to je opet jedna nekakva poveznica, ta dva natjecanja, tri natjecanja ako ćemo spojiti ABA ligu, Eurocup, Euroligu, FIBA Champions League. Prema tome, puno se toga sada mijenja na europskoj košarkaškoj pozornici. Ono što mene zanima,
ako Pariz osvoji Eurokup, oni će sigurno htjeti igrati Euroligu. Dakle, to uopće nije sporno. To je znači 19. Klub. Tko će onda ispasti? Hoćemo li ići u privremeno proširenje na 20 klubova, jer je logično zaočekivati da će se pravo proširenje Euroliga dogoditi za 2 godine, da, kada će Dubaj biti tu. Prema tome, jako će biti zanimljivo. I kad se Rusi vraćaju. I kad se Rusi vraćaju, da. S tim da tu treba isto reći, ako se dogodi to sjedinjenje, znači FIBA, Lige prvaka i Eurokupa, znači osnovni glavni uvjet FIBA je ovoga, da se u to natjecanje ulazi iz nacionalnih ligi. Što ove sad priče, ne bi netko igrao nacionalno, ne igrat će svi nacionalno prvenstvo, jer mi nećemo imati klub u Hrvatskoj koji će biti u stanju doći do Eurolige, nego jedino kroz taj novo nastali Eurokup i zajedničko s Ligom prvaka, a tu će biti nacionalno prvenstvo, jer to je osnovni postulat koji FIBA štiti te svoje nacionalne lige na taj način. Tako da i tu im treba premisu držati negdje u primisli u glavi. I ako bi teško bilo našem nekom klubu 3 natjecanja igrati domaće prvenstvo, ABA liga i Eurocup, to je nemoguće, da. Spojivo. Da. Da. Prije nego što krenemo na Euroligu, još malo o reprezentaciji. Tu mislim da kolega Saša ima oko Bojana Budanovića dva pitanja. Da, dotaknut ćemo se Bogdanovića i Šarića. Prvo sa Bojanom, u New Yorku je 17 utakmica, prosjek mu je pao na 10 poena sa 21 koliko ima u Detroitu. Minutaža mu varira. Znali smo da će biti teško, najviše zbog Toma Thibodeaua. Trener Knicksa je vrlo konzervativan trener koji se pouzda najviše u par igrača koji su mu dobri, kojima vjeruje. Primjerice, McBride je, pročitao sam neki dan informaciju, odigrao 98% minuta zadnjih 10 utakmica, što je nevjerojatno. Josh Hart slično. I tu se nekako izgubila minutaža sa Bogdanovićem. Znam da ste vi dosta bliski sa Bojanom. Imate li kakve informacije što se događa? A mislim, situacija je sljedeća. On je sigurno bio zadovoljan s tradeom. Sigurno je bio zadovoljan i sa destinacijom koja se pogodila u tradeu, jer on New York jako voli, ima tu jako dobar krug prijatelja, jer je tamo krenuo u NBA ligu, iz Brooklyna, ali dobro, to je sve isto. Tako da, međutim, taj problem sa Thibodeauom je stajao i svi koji smo malo bili unutra smo znali da bi tu moglo biti problema. Iskreno, ja se nisam nadao da će biti ovakvih problema, da je on odigrao, ne znam, sad za vikend 7 minuta baš u tom derbiju gradskom protiv Netsa. I to je igrao ono kraj prve četvrtine, početak druge, znači ono totalni garbage time. On ima ugovor koji je aktivan za sljedeću godinu ukoliko ga se potvrdi do određenog datuma. Ukoliko ga se ne potvrdi, on njemu znači Knicks treba isplatiti 2 miliona dolara i on je slobodan. Kako to sve izgleda, iz ove perspektive gdje on igra jako malo, meni ne izgleda to realno da Knicks potvrde njega za sljedeću godinu na ugovor 20 miliona dolara, ali ajmo ostaviti playoff koji je zapravo ključ svega i kako će se on tamo snaći, kako će igrati, hoće li mu se status promijeniti u tom play-offu. Tu se može dogoditi da, ne znam, njega stvarno u nekoj utakmici jako dobro krene, pa on tu izbori nekako svoju minutažu. Međutim, ono što mene više brine u tim njegovim igrama, on je prije toga igrao jednu utakmicu 15 minuta, se više ne mogu sjetiti protiv koga, i u tih 15 minuta ispalio dvije lopte. Svi mi koji smo gledali Bojana Bogdanovića kroz cijelu karijeru se ne možemo sjetiti utakmice gdje je on bio gotovo cijelo 15, to je gotovo cijelo poluvrijeme u nekakvoj europskoj košarci gdje ispalio dvije lopte. Čovjek koji je napadač, koji je strijelac. Tako da tu ima puno upitnika. Kako će se, oni igraju dobro i to je ono što je problem. Oni će biti ono debelo u play-offu. Tu se neki igrači poput Renla trebaju vratiti, poput Anunobija. Znači oni će biti još tu igrački snažniji i oni doista mogu, ja iskreno ne vjerujem da mogu biti bolji od Celticsa u nekakvim doigravanju na tom istoku, ali opet treba uzeti u obzir da Celticsi, ako ovise od tog uskog rostera, neki jedan igrač ispadne, tko zna što se onda može biti u konačnici s New Yorkom. Tako da mislim, treba pričekati kraj sezone i vidjeti šta će se tu zbaviti. Playoff dolazi, skraćuju se rotacije. Dario Šarić više nije u nikakvim praktičkim rotacijama što se tiče Warriorsa, koji Steve Kerr igra sa 8 igrača maksimalno. Sada to je tamo Gary Payton dobije šansu. Dario je nestao. Je li možda za njega konačno vrijeme za povratak u Europu? To on mora sam odlučiti.
To su stvari, on ove godine igra za ugovor koji je ispod njegove razine, ispred njegove igračke vrijednosti. Međutim, to je ona priča, opet to nisu mali novci, to je negdje gotovo 4 milijuna dolara i neko te zove da igra za 4 milijuna dolara sa Stephen Curryom, Klayom Thompsonom, Draymondom Greenom. A mislim, ja bi iskreno platio da mogu odigrati nekakav termin s njima, a ne ovoga igrati cijelu sezonu. Tako da, s te strane je meni razumljivo, dobra sredina, dobra franšiza. Šta će biti s njim na kraju sezone, ne znam. On definitivno je u dobrim godinama da dođe u Euroligu, recimo on tu radi razliku, pogotovo u sustavu koji bi bio naslonjen na njega. Ono što smo vidjeli u reprezentaciji, način na koji je on igrao one kvalifikacije za olimpijske igre u Turskoj, znači takav nekakav sličan sustav, ja mislim da on radi tu ogromnu razliku u Euroligi. Hoće li to biti njegov izbor, opet ovisi o tome da li netko možda u NBA ligi vidi da će ga uzeti. To su već dečki koji su tamo po 10 godina, to isto možemo se dotaknuti te priče oko Marija Hezonje. Mm. Sigurno će najlukrativniji slučaj oko njegovog ljeta i traženja kluba biti NBA. Međutim, on zna šta je sve prošlo u NBA-u. On zna, baš smo razgovarali kad je bila sad reprezentacija u Rijeci, smo nakon utakmice razgovarali. Mi on je govorio o Nixima u kojima je bio, da su ga tamo dočekali sa pričom, mi ćemo tebe napraviti buduće gol stara, a u Orlandu nisu znali s tobom, ti si ovako, to si onakav. I sad, on je povjerovao tu priču da bi se kroz sezonu ispostavilo da to uopće nije tako. Tako da on neće više, kad bude birao između NBA, sigurno će to biti financijski bolja ponuda, ali zna otprilike i sustav, zna klubove, poznaje to okruženje, poznaje biznis kakav je u NBA ligi i odlučit će se otići tamo samo ako bude komotan u situaciji da će doista tamo moći igrati. Tako da je to isto stvar. Ti svi dečki, kaže mi, Bojan i Dario i Mario, oni su doista u situaciji da oni znaju tu ligu, ne možeš im sad prodati nekakvu priču i oni će procijeniti ovisno od toga šta se bude događalo, gdje će zagurišiti. Ironija stvari je da sam nekako pročitao informaciju da Hezonju želi vratiti Orlando. Šta će biti dalje, vidjet ću. Da. Ja i dalje mislim ovoga, ja imam oko Hezonje, ne znam. Znači, ne mogu sad govoriti da imam nekakve informacije, jer nemam, jer on je dosta tu bio zatvoren. On čak nije htio ni komentirati tu priču oko toga da je su propala dva navrata pregovori sa Realom, što se isto pojavilo u španjolskim medijima. Ali ono što meni, ja se ne sjećam da je Real Madrid prodao u Euroligu nekog, odnosno pustio u Euroligu nekog svog igrača koji mu je bio toliko značajan kao Mario Hezonja. To se nikad nije dogodilo. Znači, Real Madrid takve igrače zadržava. Pogotovo s obzirom na ovo što Mario Hezonja igra ove godine. On je, znači, završnicu odigrao lanjske sezone sjajno. Međutim, ja mislim da je on trenutačno, ako ćemo valorizaciju uzimati kao nekakav faktor, iako ne bi trebali, ali on je, mislim, po valorizaciji najbolji igrač Reala u Euroligi ove sezone. Što je, mislim, jedna zanimljiva. On je, ako nije najbolji, ali onda u svakom slučaju među tri najbolje igrača Real Madrida. Real takav profil igrača ne pušta u Panathinaikos ili negdje drugdje koji mu je rival. Znači, to ja očekujem iskreno još jednu ozbiljnu ponudu Reala prema Marije Hezonji do kraja sezone. Baš s tom temom idemo na kratku pauzu. Vraćamo se naravno s Euroligom. Jesi li rođeni izbornik? Dokaži. Igraj novu sezonu Fantasy Lige. Sport klub i Euroliga organiziraju natjecanje. Registriraj se na sportklub.hr. Izaberi svoj fantasy tim, skupljaj bodove i osvoji vrijedne nagrade. Glavna nagrada su ulaznice za Final Four u Berlinu, uz plaćen put i smještaj. Očekuju te i brojne druge vrijedne nagrade. Igraj službenu igru Eurolige. Samo na Sport klubu. Evo nas natrag, poštovani gledatelji. Dvokolo Eurolige je odigrano proteklog tjedna, 30. i 31. Dakle, samo su još tri kola ostala do početka play-offa. Tvrtko, Real je osigurao jedinicu, pobjedio Albu u Berlinu, Partizan u Beogradu relativno na kraju jednostavno, mada, mislim, Saša, da si ti radio tu utakmicu, nije baš bio nekakav ekstra ritam u početku. Real je, mislim, prvi koš dao u četvrtoj, petoj minuti iz toj slobodnog bacanja. Dosta onako
sporovozna utakmica u početku i malo košava na poluvremenu, ali ipak u nastavku je Real pokazao zašto je... Da, Real je igrao grozno prvo poluvrijeme, šuterski pogotovo, i baš sam komentirao s dečkima u redakciji kada sam izašao na pauzu, rekao sam Partizan je propustio ogromnu šansu u prvom poluvremenu jer nema teoretske šanse da Real ponovi sličan učinak u nastavku i to se ispostavilo točnim. Real je u posljednje 3 minute treće četvrtine napravio 16-0 i tu je utakmica bila riješena, a ključan je ponovno bio, evo što je Trtko spominjao ranije, Mario Hezonja, igrač koji je možda danas i najbolje krilo u Europi, svakako jedan od najzaslužnijih igrača zašto je Real osigurao jedinicu. Na 25 koševa, 35 od 6 i još 6 skokova, 4 asistencije i on je zajednički MVP ovog kola s Bryantom iz FS-a. Tvrtko, opet što smo rekli oko Hezonje, zaista sjajna utakmica i opet i to u Beogradskoj areni gdje bi nekima se možda skratila ruka, možda bi bili malo impresionirani atmosferom, ali Hezonja odigra ništa kao da je tu u kvartu negdje. Pa dobro, on je impresioniran s tom ovoga i motiviran. Ali ne utječe negativno na atmosferom, tako da to po meni čak i nije ovoga nekakvo iznenađenje. Ono što je stvarno ono gdje svi trebamo biti toga svjesni, od lanjske sezone gdje se njemu, znači, na onoj čuvenoj četvrtfinalnoj seriji protiv Partizana, gdje se dogodile, znači, diskvalifikacija Jabuselea, ozljeda Deka, i gdje je on dobio punu minutažu na poziciji krilnog centra. I to je njemu jako dobro odgovaralo. Međutim, on sad igra konstantno na poziciji 3 i igra sjajno. Znači, on može sad i 4-3, on je čak u jednom trenutku utakmice u Beogradu uzeo loptu i prenosio je loptu u tom sustavu, jer su oni imali samo jednog playa na toj utakmici, samo Kampaca koji je ušao nekakve penale, pa je tu trebalo dati ruku pomoći. Znači, on je apsolutno upotrebljiv za bilo koju poziciju. On jako dobro brani. Znači, ta njegova obrana, pogotovo u završnicima gdje se osjeća da je dio momčadi i da je svaka ta obrana jako važna, ko što i zabit poen, sve od njega radi sve bolje i boljeg igrača. Tako da i Real, ono, čak i kad ne igra dobro, on je u takvom ritmu da on zna dobiti Albu u Berlinu gdje ne igra dobro, Beograd u prvom polovremenu ne igra dobro, u toj atmosferi zna doći do pobjede, tako da oni ono što su naznačili na početku sezone, to samo i dalje tako traje, oni su apsolutno prvi favoriti da osvoje naslov prvaka Europe, da ga obrane. Tu kad smo kod Partizana, oni su na granici trenutno, velika borba se vodi za 10. mjesto za play-in. Pobjedili su Baskoniju doma, vrijedna pobjeda, ali onda poraz taj od Reala. Hoće li Partizan u ova zadnja 3 kola uhvatiti play-in? Pa, mogao bi, jer ima bolji raspored od svojih konkurenata. Međutim, ja ono ne znam šta taj play-in, osim te neke satisfakcije, jer je to rekordan proračun u povijesti Partizana, jer znači strašno puno novaca je utrošeno u taj projekt. Šta će im donijeti konkretno taj play-in, ja doista ne znam. Znači, sustav play-ina, koliko ljudi to znaju, znači kako se igra play-in. Igra se dvije utakmice na početku. Domaćin je 7. koji igra utakmicu sa 8. i domaćin je 9. koji igra utakmicu s 10. Znači, Partizan ne može biti bolji od 10. mjesta, jako teško, Baskonija dvije pobjede više od njega. Znači, on će prvo morati igrati utakmicu u Vitoriji jednu, za proći dalje. Ako to prođe, onaj koji je dobio 7. i 8. koji igra se, taj 7. prolazi, a onaj koji izgubi tu utakmicu igra se na domaćem terenu od tog 8. sljedeća utakmica play-ina. E sad, ako je to Partizan koji izgubi s Baskonijom, on mora još jednu u gostima. I ako to prođe, znate s kim igra u četvrtfinalu? S Realom. Znači, to je i to u uvjetima koji nisu ko lani. Evo i Mario Hezonja je na kraju utakmice u Beogradu rekao da je Partizan prilično loši nego lani, da igra puno sporije nego što je igrao lani. I što mi svi znamo, tu je, ne postoji playmaker u toj ekipi, centri jako loše brane pik igru. Tih hrpa problema koje smo pričali o tome od početka sezone, to samo i dalje se vidi u svakoj sljedećoj utakmici. I Partizan ne igra dobro. Ne igra dobro, nema tu kemiju. Dolazimo u vrijeme sezone, mi smo mogli govoriti, momčad i Željko Obradović igraju najbolje kad je najvažnije. Međutim, sad je došlo to vrijeme gdje je to najvažnije. Ja još uvijek ne vidim da oni su u stanju odigrati poput one prve dvije utakmice lanjskog četvrtfinala, bilo šta. Možda igrački nisu dovoljno dobri. To tako trenutačno ne izgleda. Ostaje li Obradović, dosta se o tome priča. On je, vidjeli smo, potpisao ugovor s navijačima, ali treba potpisati još na papiru s upravom. Valjda nisu toliko, neću reći, možda ludi da ga ne produže. Ne znam kako vi vidite tu ono priču. Što je kod Željka Obradovića jedina konstanta tijekom cijele njegove karijere.
on ne pregovara nikad o svojim uvjetima. On uvijek pregovara o budžetu. Znači, o tome da on ostaje, ovisi samo o tome koliko je jamstvo proračuna Partizana za sljedeću godinu. A onda će se on tu negdje uklopiti. Ako to bude projekt koji će biti imati smisla za njega, on će tamo ostati. On je na kraju rekao ili ostajem u Partizanu ili ne radim više ništa. Tako da se tu samo sad radi o ljudima u klubu. Hoće li oni uspjeti taj nekakav proračun dovesti da on može biti konkurentan u Euroligi. Da, to je ono što ga jedino zanima, a ne da bude ovako u borbi za 9. 10. 11. mjesto, to nije ono što ga zanima. Vidjeli smo u derbi Panathinaikos Barcelona, Panathinaikos je pobjedio i prešao na drugo mjesto, ali tu je velika borba jer ta dva kluba i Monaco sada imaju isti omjer 20-11. Ali evo, Panathinaikos, pričali smo i početkom sezone, postojali su neki upitnici jer došao je novi trener, puno novih igrača, gotovo kompletno nova momčad. I bilo je pitanje mogu li oni na vrijeme se uhodati da bi bili konkurentni do kraja sezone. U početku je bilo nekih problema, ali sada su evo samo, dobro, ne samo pet pobjeda, ali drugi su iza Reala u toj borbi za drugo mjesto i za sada izgleda da Ataman radi opet dosta dobar posao. On je veliki šmekar, tako da on zna procijeniti igrače. I on zna vidjeti šta mu ko od tih igrača može donijeti i ono što se njima dogodilo, njima je na pola sezone praktički došao igrač koji je trenutačno najbolji u Panathinaikosu, to je Kendrick Nunn, koji je imao prilično ozbiljnu NBA karijeru. Međutim, nitko nije znao da će njegova prilagodba na Euroligu biti tako brza, tako lagana i da će on tu odmah raditi razliku. Nema puno tih igrača koji dođu ovdje i odmah rade razliku. On je jedan od takvih i u tom nekakvom sustavu Panathinaikosa ima što glasura koji dalje je u stanju, osim svakom svom suigraču, pomoć, vjerovatno i u prvom redu tribina pomaže obrani. To je čudesan igrač ovoga, pogotovo defanzivno i pogotovo sa svojom energijom. I to je Panathinaikos izgleda kao prilično dobra opcija. I dalje po meni malo manje talentiran nego Real ili Monaco, što mislim da su dvije najtalentiranije momčadi trenutačno u Europi, ali dovoljno ozbiljan da u svakoj utakmici u 40 minuta, pogotovo na Final Fouru, napravi nered. Spomenuli smo Kendricka Nana, on je izjavio da je ofenzivno najbolji igrač Eurolige. Slažete li se s time? Ofenzivno, kaže. To je naglasio. Ne znam šta misli Mario Hezonja o tome, vjerovatno. Ili Mike James. Da, ima konkurencija. Ali činjenica je da je ozbiljan napadač. Baš ozbiljan, da. Saša, pa neko smo dosta spominjali ove sezone, baš iz tog razloga što su mijenjali u dobrom dijelu cijelu ekipu praktički, uz trenera. Mislim da je za Atamana Panathinaikos ove sezone bio najveći trenerski izazov. Iz razloga što je otišao iz jedne situacije gdje je u Efesu imao sve što je poželio, osvojio dva naslova europskog prvaka, doduše smanjio se malo budžet u Efesu, ali Panathinaikos je doveo gomilu novih igrača, trebalo to sve posložiti, ambicije su eksplodirale u odnosu na zadnjih nekoliko godina, puno je sada više novca u klubu, zato se spominje i Tavares i Hezonja kao njihove velike želje za iduće ljeto. I Ataman je napravio fantastičan posao, to treba reći, jer doista nije jednostavno posložiti toliko igrača različitih profila i sve spojiti u jedan element koji funkcionira zajednički. Panathinaikos se postavlja u poziciju da je jedan od važnijih kandidata za Final Four, pogotovo ako će izboriti top 4 poziciju, što znači naravno da će biti domaćini u četvrtfinalu, što je za njih ogromna stvar naravno. Ataman je za mene kandidat za trenera godine uz Odeda Kataša. Ja bih čak Katašu dao malu prednost iz razloga što je isto poznato. Što ne igra doma, da. Tako je, napravi se jajan posao da imaju, čini mi se, 7 pobjeda za redom i bore se za 6. mjesto, što bi bio fantastičan rezultat za Maccabi. Da, Panathinaikos, kandidat za Final Four, u svakom slučaju i sada to možemo reći. Ali ta brojka 20-11, pa Olympiakos i Fenerbahče samo pobjeda ispod, da. To će biti ludica. Velika borba, da, za drugo mjesto praktički 5, možda u nekom ludilu i 6. Pogotovo što imamo Šarasa Jaskevičiusa na klupi Fenerbahče, a ja ne bih volio igrati nikad da sam na mjestu bilo kog od ovih klubova protiv Šarasa Jaskevičiusa play-off. To je, on je sa Žalgirisom došao na Final Four. Da. To ne trebamo zaboraviti. On će naći načina da Fenerbahče odvede među 4, ja bi se čak u to bio spreman ovog kladiti. Tako da tu će biti dosta neizvjesno. Barcelona izgubila je i u Istanbulu baš kod Fenerbahča i na neki način kompromitirala drugo mjesto. Možda i treće jer je tu i Monaco s jednakim brojem pobjeda. Iako Barcelona je međusobno i dalje bolja od Panathinaikosa, što nije
nevažna za istaknuti. Ali imaju relativno povoljan raspored Bayern, Maccabi i Asvel do kraja. Pa, velik klub i bez obzira na to što ta momčad ima određenih problema, došao je novi trener ove sezone, izašli su iz jednog sustava koji je bio prilično rigidan kod Jaskiniću, malo lepršavi. Međutim, to je i dalje Barcelona. Da li ju je vidim jako visoko, da li je vidim kao budućeg prvaka Europe? Ne. Da li može biti opasna za svakoga? Apsolutno. To je. Da, Monaco isto odigrao je 5 utakmica u 9 dana, izgubio od Milana kod kuće, ali onda pobjedio Valenciju u slobodnim bacanjima Hola. Oni isto imaju dobar raspored, Asvel, Žalgiris i Bayern. Olimpijakos i Fener, oni su imali polovičan učinak. Imaju, da, baš Olimpijakos ima težak raspored. Partizan i Zvezdu, oboje u gostima u zadnja, u iduće dvije utakmice. Tako da, to će biti, odnosno zadnje, da, u iduće dvije utakmice, 32. i 33. kolo. Olimpijakos, koliko on tu može? Olimpijakos je bio jedan od favorita, uz Real Madrid možda je glavni favorit uoči početka sezone. To ne izgleda sad tako, ali ja sam siguran da je on u stanju dobiti Partizana ovaj tjedan u Beogradu. I to ne bi bilo pretjerano iznenađenje. Tako da, mislim, oni će sigurno hvatati tu poziciju među prve četiri. Iako ovisi s kim će se ga sad spariti ždrijeb, mislim da će Olimpijakos imati svoju šansu i ako ne bude imao prednost domaćeg terena u tom četvrtfinalu. To je iskusna ekipa, dugo na okupu, znaju ljudi šta rade tamo. Tako da, mislim, ne igraju možda onako kao što smo svi očekivali na početku sezone, ali i dalje su tu. Ono što je važno reći, Olimpijakos i Fener igraju međusobno zadnje kolo u Pireju, tako da će to biti zanimljivo. Saša Maccabi smo spomenuli, oni su na 5 pobjeda ipak u nizu, 7, 18, 13. Dobili su Asvel u Beogradu i Bayern u gostima. Malo tko priča o njima, ali s obzirom na ove probleme koje smo spomenuli, da igraju cijelu sezonu u gostima, oni imaju odličan omjer, 18-13. Da, oni praktički jedini mogu reći... I Baldwin je opet u formi, sjajno. Da, oni mogu praktički jedini reći, nismo domaćini, koga briga. Da. Znači, nismo top 4, koga briga. Ima je svaka u biti... Svaka im je gostujući utakmice, tu su se navikli, to je veliko iskustvo za njih, ogromno iskustvo. I vjerujem da nitko s njima ne želi također igrati. Kao što je Tvrtko rekao, što se Jasikeviću se tiče u Fenerbahčeu, Maccabi ima lijepu šansu da probije i top 6, iako će to biti stvarno teško. Treba vidjeti ko će kiksati, ko će izgubiti koncentraciju. To su sve nijanse sada koje će odlučiti. Maccabi kao sedma ekipa, opet taj play-in za njih bit će stalno gosti, tako da niti neće previše voditi. Oprosti, oni igraju bez gledatelja. Hoće li igrati i dalje te domaće utakmice, nazovimo domaće, koje se igraju u Beogradu bez gledatelja, ili će se dopustiti igrati sa gledateljima? Iako ja mislim da će oni sad inzistirati da igraju bez gledatelja, pogotovo jer može doći u nekakvoj varijanti Partizan u tu utakmicu. Pa da budu gostujući, onda su u hendikepu. Ako igraju u Beogradu, onda možda ne bi igrali u Beogradu. Tu sad ima masu tih kombinacija, međutim činjenica je da oni domaći teren igra se pred praznim dvoranima, što nije dobro za Euroligu, realno. Pogotovo znamo Tel Aviv, koliko znači. Da im puste barem 100-200 gledatelja, opet bi barem nešto bilo, barem su mogli. Ili da igraju negdje drugdje, ne znam. Znam da igraju nogometni klubovi u Budimpešti. Hapoel je recimo igrao svoje Eurokupu u Litvi. U Latviji, da. U Avija Sports Areni. Trebamo se dotaknuti play-ina. Tu isto imamo jednu ludu situaciju. Četiri ekipe sa omjerom 14-17. Evo nam i Tomislav Mijatović. Ne znam, Babo se treba pripremiti za gubitak janjetine. Aha, da. Sjećam se te kladionice. Našu okladu prije par tjedana. Dosta hrabra oklada je bila tad. 14-11, Tomica Mijatović, radio sam utakmicu sa Asvelom. Stalno spominjamo taj dvoboj. To bi mogao biti kiks koji ih košta. Sada bi oni bili deseti. Tvrtke spominjao koliko Partizanu znači deseta pozicija, a mislim da Efesu bi značilo. Efes ima ekipu koja je dovoljno dobra da pobjeđuju gostima, bez obzira što su nekonstantni kroz čitavu sezonu. Treba govoriti naravno i o njihovim ozljedama, ali Tomica Mijatović napravio ogromnu promjenu i pokazao je da se možda i ranije treba aktivirati kao glavni trener. On je 14 godina pomoćni trener bio u Efesu prije nego sada konačno dobio tu šansu. Ja mislim za Efes, koliko ih prati, koliko sam utakmica radio, najviše, reći ću tako, iritira me Will Clyburn. To je jednostavno igrač koji kad primi loptu, ta se lopta rijetko kada vraća.
Dakle, on će primiti i sjedit će 15 sekundi od napada i onda će gađati ludu tricu, ići na nekakav prodor. I mislim da je, čak i protiv Asvela, je puno situacija naštetio svoje momčad i tu se moglo drugačije završiti već kada se ekipa vratila nakon velikog minusa. Tomica vidim na njegovim reakcijama da mu to baš ne sjedaju te solo eskabade Klajborna, ali bez obzira na sve, Efes gdje je bio prije, ne znam, mjesec i pol dana, oni su sada izjednačeni sa Armanijem, Partizanom, Valencijom. Svi imaju jednaku šansu doći do tog barem 10. Mjesta, tako da za Tomicu svakako treba reći svaka pohvala. Ma, apsolutno, mislim, to je prvo super za njega što je došao. On je jedan vrlo samozatajan čovjek koji nikad neće sebe da ima malo bolji osobni PR, barem na razini svih ostalih trenera u Euroligi, mislim da bi već imao ugovor ovoga milijunski za sljedeće sezone nakon ovog što je sad napravio. Međutim, on je takav. Te sve igrače zna u dušu, to je momčad koje, oni njega znaju u dušu. Ja često to volim, čak sam to i napisao, ja se ne sjećam nikad u povijesti profesionalnog sporta da je nakon neke pobjede neki igrač objavio sliku trenera na društvenim mrežama, što je Lađa Brown napravio sa Tomicom Jatovićem nakon jedne od prvih pobjeda, čim je ovaj preuzeo. Znači, to su, ali tu postoji sve pozadina. Ja vjerujem da su nekom od tih igrača, neko dijete bilo, se možda razbolilo tijekom ovih sezona, pa je Tomica Mijatović bio u bolnici u 3 ujutro, jer on je apsolutno bio na dispoziciji tim svim igračima svih ovih 14 godina koliko ih je god prošlo kroz Efes cijelo vrijeme. I to sad oni njemu nastoje vratiti. Ti se dotako Vila Klajborna, da, je, igrao je tako protiv Asvela, ali tjedan dana kasnije pogodio je tricu 30 sekundi prije kraja protiv Albe. I oni na temelju te trice su dobili tu utakmicu. Ja sam gledao jučer. Iako je Tarik Jones bio ključan. Yes, ono, je, okay. Ali da nije bilo te trice, oni vjerojatno to gube. Kao što je sad protiv Manise riješio utakmicu u nedjelju u turskom prvenstvu. Opet Will Clyburn. On je taj match winner, pogotovo pošto Shane Larkin igra jednu promjenjivu sezonu. E sad, kad ti imaš dva match winnera u ekipi, a jedan ti igra promjenjivo ili je sad bio je nešto bolestan, pa nije igrao, mislim, nemaš tu drugu opciju nego igrat na Vila Klajborna. Na kraju ima i tu težinu i sa ugovorom, i sa svojom reputacijom, i sa svojom igračkom klasom na kraju dana. Je malo onako igrač van sistema, ali ima kvalitetu da može riješiti svaku utakmicu. Tvrtko, kratko o Virtus, ali više kroz prizmu Ante Žižića. Virtus je izgubio 4 utakmice u nizu, ali će biti barem u tom play-inu. Žižić ne igra baš prečesto, nema neku značajnu ulogu. Kako njega komentirate i gdje ga možda vidite do godina ako ne ostane, recimo, u Boloniji? On je potpisao ugovor samo dugogodišnji. Da, ali to je jedan od razloga zašto je potpisao za Virtus. Virtus je krenuo sjajno u sezoni, Luka Banki je došao i od momčadi koju Sergio Scariolo, sjetit ćemo se, nije htio voditi. Jer je rekao da, mislim, su dovodili igrača bez njegovog znanja, ono, riješio se te momčadi praktički 10 dana prije sezone. Došao Luka Banki sa fantastičnom svjetskim prvenstvom na klupi Latvije i sa velikim PR-om i s velikom energijom dio te momčadi koja je, da, mislim, lani izgledao Belinelli kao star čovjek, Belinelli danas izgleda kao ozbiljan igrač, ko što i je on ozbiljan igrač, tako da su oni su tu negdje u sezoni našli neki put kojim bi trebali ići. Ante Žižić, nažalost, igra manje nego što igra u Efesu. Tako da sad ja ne znam je li to pravi odabir ili će njegovo pravo vrijeme nastupiti sljedeće sezone kad se bude ponovno sklapala ekipa, to ćemo vidjeti. Međutim, ono što sad igra nije nešto. To je premalo, da. To je Milano dosta profitirao u ovom tjednu, pobjedio Monaco Feneri u konkurenciji za play-in. A da prokomentiramo kratko iduće kolo, 32. ovog tjedna Partizan Olimpijakos, kratko smo se već bili dotaknuli toga, Virtus Panathinaikos, Baskonija Efes, Maccabi Valencija, puno ovih međusobnih okršaja za play-off. Baskonija čeka Efes. Efes, ako bude sve u redu sa Shane Larkinom, to je teren na kojem se Shane Larkin prilično komotno osjeća, jer to je prvi teren na koji on došao iz NBA lige. Tako da je to dvorana u kojoj je on dobar, u dvorana u kojoj je praktički doveo do prvog finala Final Foura sam Efes, tako da je on ovoga tu u toj utakmici, to kad dođu takve utakmice gdje se mora dobiti, uvijek je dobro imati Shane Larkina u ekipi, jer ako on ima svoj dan, Efes je u stanju svakog dobiti.
Neće biti lako, Baskonija igra jako dobro, posebno dobro na svom terenu. Mislim da je Duško Ivanović izvukao maksimuma od te ekipe. I oni ovoga, posebno u Euroligi, u španjolskom prvenstvu to i nije baš tako, ali u Euroligi igraju jako dobro. Iako po profilu igrača to je daleko od onoga što je vjerojatno Duško Ivanović da je sam sastavljao, da bi sastavljao takvu ekipu, ali izgledaju za sad vrlo, vrlo dobro. Tako da mi ta utakmica baš me zanima kako će biti. Saša, fantasy, kratko ovo dvokolo, kako je prošlo? Da, reći ćemo to brzinski onako. Mario Hezonja i Elijah Brand, spomenuli smo zajednički MVP za prošlo kolo. Njih dvojica su bili jasno najbolje ocijenjeni igrači. Nemanja Nedović, odlična utakmica za Zvezdu. Zvezda konačno prekida niz od 6 poraza. Semi Ođele i Kostas Luka zaokružili su to pet. Dobro, idemo još na jedan kratak predah. Vraćamo se uz Eurocup i ACB. Evo nas u finišu emisije, imamo dovoljno vremena za Eurocup ovog tjedna, prve polufinalne utakmice, Burg Beškitaš, Pariz London, igra se na dvije pobjede, koga vidite u finalu? Pa Pariz svakako, iako neće biti lako protiv Londona, Pero Božić radi jako dobro posao na klupi Londona, a Burg je pokazao ovom sezone da je vrlo ozbiljan i opasan, iako i Beškitaš također, to mi je baš ono 50-50, a ovdje bi dao, ajde, recimo 60-40 u korist Park Griza. Saša? Pariz Beškitaš za mene, finale koje bi osobno htio vidjeti, ali mislim da će se i dogoditi. Pariz je radio cijele sezone za taj svoj domaći teren. Puno sam o njima govorio, o njihovoj košarci, način kako Lisalo vodi taj klub, tu ekipu. Njihov cilj je Euroliga i jednostavno ništa drugo, osim toga, neće prihvatiti kao konačni rezultat. Beškitaš sa Dušanom Alimpijevićem, prva utakmica po meni ključ u toj seriji. Burg ima prednost domaćeg terena, podsjećam, igra se na dvije pobjede u polufinalu kao i finale. Ako Beškitaš dobije tu prvu utakmicu, onda ja mislim sve na njihove strane. A ti želiš finale Pariz Beškitaš jer je Beškitaš jedini pobjedio Pariz? Pa i to, ali volio bih vidjeti, Alimpijević je strašan trener. Mlad trener, strašan trener za kojeg igrači vole igrati, kao i za Lisala. I to bi bio jedan okršaj dvije različite filozofije košarke, ali dva mlada trenera kojima ćemo puno još govoriti. S tim da Alimpijević ima ono iskustvo s Bursom ovoga. Tako je. Da, on je već dobio 5 utakmica u knockout fazi sa svojim klubovima u Eurocupu, što nije nevažno istaknuti. ACB Liga 26. kolo, nije bilo većih senzacija. Real i Barcelona su pobijedili. Barcelona u Badeloni kod Juventuta i drago nam je opet da je Mihajl Ružić imao 20 minuta u igri. Unikaha je pobijedila također, ali Baskonija je izgubila u Bilbao. Je trenutno ispod crte play-offa, što bi za njih bio veliki šok jer su već ispustili Kup Kralja, završnicu. Ali ono što je nama zanimljivo, Veljko Mršić i njegov Breogan su izgubili u izravnom duelu s Obradorom. To je jedan od klubova s kojima se bore za ostanak. I sada imaju 0-2 međusobno, što je dosta nezgodno. Tu su Obradoro, Breogan, Granada na 7-19, Palencija ispod njih 5-21. Hoće li Mršić, nakon što je pobjedio Barcelonu šokantno u prethodnom kolu, pa ta pobjeda je sad se pokazuje ono kao iznimno važna, jer da nije bilo te pobjede nad Barcelonom, sad bi bila dosta zeznuta situacija. S tim da mi vidimo na tjednoj bazi svi ti klubovi iz dna ovoga španjolske, pogotovo Palencija. Palencija se stalno pojačava. Sad, ne znam točno raspored, ali da li Palencija ima neke utakmice gdje bi mogla nekoga dobiti, to tek treba vidjeti. Činjenica je da će Breoganu biti teško, svaka utakmica mu je na nož. On je tijekom sezone izgubio, pa ja bih rekao, jedno 7-8 utakmica na jednu loptu, dvije lopte. Njih niko nije jako razbio i jednostavno možda im se negdje bude i okrenulo to što su sa svima doista igrali jedne alpari utakmice. Isto, puno promjena u ekipi, puno igrača je odlazilo, dolazilo. Treba to sve nekako dovesti u nekakvu istu ideju. Vidjet ćemo, bit će neizvjesno do kraja. Da, Breogan ima Bilbao i Palenciju sljedeća dva kola. Ali do kraja imaju još i Granadu, Andoru, dakle ima tih utakmica gdje imaju veću šansu nego u nekim drugima. Saša, nezgodno će biti Veljku, dosta stresno u zadnjih nekoliko kola. Veljko je toliko novih igrača rotirao u ovoj sezoni. Evo sad su potpisali Justina Robinsona iz Ilavara Hawksa prije 5 dana.
Dakle, teško je i u takvim uvjetima funkcionirati. Igrači dolaze i vrlo brzo odlaze, kao da im je Breogan poligon za neki jači klub, neku jaču sredinu. Ali Veljko se nosi najbolje što može sa onim što ima. Da. Puno ga i ozljede tište u klubu, tako da za sada tih 7-19 ne izgleda toliko tragično, ali žestoka je borba za opstanak. I Palenciju ja ne bih otpisao do kraja. Oni imaju dvije pobjede u zadnjih pet utakmica, igraju sve bolje. Njihov domaći teren je odličan, imaju odličnu podršku. Luis Guil, trener koji je u sredinu sezone preuzeo momčad, radi jako dobar posao. Tako da bi se Palencija mogla u tih zadnjih 7 kola priključiti. Ma i dovoljili su isto pet igrača ona za 2-3 mjeseca. Oni stalno svi dovode igrače. To je inače bogata sredina od kuda dolazi klub i imaju veliku podršku i regije. Tako da ne čudi da se investira. Da, i za kraj samo recimo da je Marcelinho Huertas postao najbolji asistent u povijesti ACB-a. 2898 asistencija i srušio je Pabla Lasa nakon dugih 30 godina. Tako eto, jedan lijepi jubilej. Najveće iznenađenje je zapravo da je slušio Pabla Lasa, da se treba postaviti nekom kvizu pitanje koji je najbolji asistent ACB lige. Teško je došlo do Pabla Lasa, ali za Marcelinha to nije, s obzirom s koliko godina igra i kako igra. Kako izgleda, on bi mogao do 50. Ne mogu postaviti izazov, možda te posluša negdje. Pa. Gospodo, bilo mi zadovoljstvo. Tvrtko Puljić, novinar Sportskih novosti, bio je s nama. Hvala Tvrtko na dolasku. Hvala. Mislim da nije zadnji put ove sezone, ali vidjet ćemo. Saša, hvala i tebi. A hvala vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz Basket Mušketire. Ostanite naravno i dalje uz program Sport klube televizije. Do neke druge prilike. Lijepi pozdrav.